Hvala lijepa. Evo, raspravili smo niz tema, kao što to obično i biva ponedjeljkom, sastanak predsjedništva Nacionalnog vijeća. Ključno je bilo izvijestiti kolege o današnjem sastanku Gospodarskog i socijalnog vijeća, gdje smo predstavili našim socijalnim partnerima Nacionalni plan oporavka i otpornosti, brojne aktivnosti koje su resori radili proteklih mjeseci, gdje smo željeli upoznati prije nego što vlada usvoji informaciju o ovom nacionalnom planu i o tome tijekom travnja izvijesti Hrvatski sabor, razgovarati sa našim socijalnim partnerima, pojasniti im cijeli kontekst, želju za investicijama u području gospodarstva, pravosuđa, javne uprave, znanosti, obrazovanja, istraživanja, socijalne politike, tržišta rada, zdravstva i naravno obnove zgrada kao ključnim komponentama onoga za što želimo da Hrvatska kroz instrument EU sljedeće generacije investira 6,3 milijarde eura bespovratnih sredstava u godinama koje su pred nama. Osvrnuli smo se i na aktivnosti koje su iza nas prošlog tjedna, sjednica sabora, niz aktualnih tema kao i pripreme naravno za lokalne izbore te sve ono što činimo sa razine središnjice stranke da pomognemo na lokalnim izborima, županijskim, gradskim i općinskim organizacijama. Ujedno govorili smo i o tome kakva je bila sjednica Europskog vijeća, pitanje situacije epidemiološke, ono što možemo očekivati, kao i pitanje cijepljenja u Republici Hrvatskoj. Evo, to je ukratko ono što je najbitnije. Možemo očekivati vaš komentar da vas je vezano za najnoviju objavu predsjednika Republike Milanovića, spomenuo bi vaš opoziv mogućnost spekulacija da će se odreći. O čemu, oprostite, nisam razumio? U vašem... Našem opozivu? Da, da. Pa teško da može doći do našeg opoziva. Postojali su, kao što se sjećate, izbori za Hrvatski sabor, koji su bili 5. srpnja, kada je Hrvatska demokratska zajednica uvjerljivo pobjedila, dobila najveći broj mandata u Republici Hrvatskoj, 63 mandata od kad imamo ovaj izborni sustav, dobila sva tri mandata na izbornoj listi za Hrvate izvan Hrvatske, formirala vladu doslovno u prvim satima ponedjeljka 6. srpnja, nastavila kontinuitet naše odgovorne politike koje vodimo zadnjih, evo više sad skoro već 4,5 godine i mi ćemo tu odgovornost, to povjerenje hrvatskih birača i svakodnevnim radom na dobrobit hrvatskih građana nastaviti i sljedeće 3 godine i otprilike 4-5 mjeseci koliko već je ostalo do kraja mandata, unatoč i uprkos pozivima predsjednika Republike koji očito pabirči medije pa ne zna što se zbiva i što se raspravlja u HDZ-u, da je pitao, kao što je mogao nazvati u vrijeme svojih promišljanja o predlaganju kandidatkinje za predsjednicu Vrhovnog suda, a nije, a javno je rekao da će se konzultirati, pa i oko ove teme mogao je nazvati i pitati da li se tu kuha neki opoziv. Nije realno da bude opoziva, za opoziv trebate imati 101 potpis, i to s obzirom na stav njegovih drugara iz Mosta nije realno, prema tome to uopće nije bila tema. Čak i danas kada me neko od vaših kolega to pitao, dakle moj odgovor je bio na njihov upit, više hipotetskog karaktera, da ako se to ovako nastavi kako se ponaša, vidite kako se ponaša, da se može i o tome razgovarati. Ali dalek je put od hipotetskog odgovora o razgovoru do formalnog opoziva. Što se tiče članaka Ustava, dobro ih znamo, što se tiče razloga ih znamo. Međutim, ono što je vidljivo je ta jedna velika egzaltiranost kod njega. Dakle, on je prošloga tjedna sa cijelom ovom situacijom gdje Ustavni sud jasno na zahtjev, pazite gospodina Jurića, na zahtjev koji nikakve veze nema sa HDZ-om i još dvije odvjetnice, koliko sam shvatio, rekao da je procedura kojom je on krenuo bila suprotna zakonu. Dakle, nije bila sukladna onome što propisuje Zakon o sudovima. I on je tu doživio jedan teški pravni poraz. Dakle, predsjednik Republike je doživio teški pravni poraz. On je bio pravno poražen. Kada je riječ o političkom aspektu svojevrsnog forsiranja, pa možemo reći i silom nametanja kandidatkinje protivno zakonu, protivno sustavu javnog poziva, on je i politički ponižen. Jer mu je jasno da ne može izabrati kandidatkinju
ako je on priuštio ovo što je se dogodilo. Dakle, vrlo jedna loša situacija i tu onda izvire ta frustracija, taj jedan iskorak iz cipela predsjednika koji treba biti predsjednik svih građana. On se pretvara u predsjednika Republike koji se bori protiv parlamentarne većine i vladajuće stranke. Koliko je meni poznato, ovakve situacije u Hrvatskoj u zadnjih 30 godina nije bilo. Ja se ne sjećam da je predsjednik preuzeo u cijelosti ulogu lidera ljevice. Dakle, to još nije viđeno, ja razumijem da je njemu teško. On je izgubio od nas 2016. Njegov nasljednik Bernardić izgubio od nas 2020. Njegov pak nasljednik Grbin se stabilizirao na 16%, dakle ne diže SDP, dapače u Zagrebu im druga lijeva stranka uzima glasove. I oni svi vide da ne ide naprijed. I sad je ta nervoza rezultirala jednom egzaltacijom koja prelazi sve okvire normalne političke komunikacije. To se možemo čak govoriti o jednoj verbalnoj agresiji, osobito na zastupnika Pupovca, na niz drugih ljudi kojima bi se on trebao ispričati. Ja sam tu navikao na to, meni to nije nikakav problem, ali ima ih puno kojima to možda nije svaki dan da takve salve uvreda budu na dnevnom redu od našega Facebook junaka. Samo još kratko da potvrdimo, na razini špekulacije ili uopće nije u igri eventualno opoziv predsjednika Republike. Pa sad sam vam rekao to. Zanima me, hoćete li zaštititi političke partnere svoje od ove verbalne agresije? To sam rekao danas, to kažem sada, smatram da bi se on trebao ispričati gospodinu Pupovcu, trebao bi se ispričati nizu, prije svega javnosti za ovo što je priuštio na Cvjetnicu i što nastavlja sada u Velikom tjednu. Siguran sam da to nailazi jedno veliko odobravanje, osobito ove klerikalne desnice poput Mosta. On će sigurno biti sretni i zadovoljni da se ovako nešto zbiva sada. Dakle, ono što je bitno, bitno je da mi nastavimo raditi posao za koji imamo mandat, da nastavimo raditi na hrvatskom gospodarstvu, na apsorpciji europskih sredstava, na borbi protiv COVID-19, na daljem procjepljivanju građana i u konačnici na reformi pravosuđa. Ali ne tako da prihvatimo banalnu tezu da reforma pravosuđa počinje sa izborom predsjednika Vrhovnog suda. Ja vam garantiram, prvi put u povijesti Hrvatske se nalazimo u situaciji da smo došli u normalni ciklus izbora predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda i da se ta izbor poistovjećuje sa reformom pravosuđa. Ja to do sada, a dobro sam pratio politička zbivanja u Hrvatskoj, nisam čuo ni 90-ih, ni 2000-ih, pa ni kada je vlada, u to vrijeme i većina, parlamentarna većina gospodina Milanovića, Josipović je bio predsjednik, birala na treći mandat tada predsjednika suda Hrvatina. Na jedan put je sad to tema. Sad ili nikad. Kako je to tema? Što će to učiniti da bilo ko bude? Pa čak i da je bila profesorica Đurđević, što bi ona to učinila? Ili je možda cijela agenda optužiti HDZ da je zločinačka organizacija, da su HDZ razbojnici, pa da onda valjda on, možda preko nekog komu je blizak, vodi računa o tom drugostupanjskom žalbenom procesu na neki svoj način. Jer to neki trbuhozborci puštaju u eter. A njegove objave idu u tom smjeru. Dakle, to je neprihvatljivo, to je izvan svih okvira, to je ponašanje nedostojno predsjednika Republike. I ne vidim u kojem smjeru sve to skupa ide. Što se kani postići. I neće se postići puno. Može se doživjeti, a već je, biti pravno poražen i politički ponižen. Ako ćemo nastaviti u tom smjeru, vidjet ćemo što će biti. Mi smo tu da radimo svoj posao na temelju povjerenja hrvatskih građana.